Znači, što se tiče pjesama, to su pjesme koje sam nudio Zdravku Čoliću i Leu, mislim, svim našim najjačim popjevačima i ja sam to namjerno snimio da ljudi vide kakve pjesme odbijaju ti pjevači koji su sami sebi komponovali. Da im je Bog dao toliki talenat, oni bi se zvali Milicu Pešinović, a ne tako kako se zovu. Ja sam onda to otpjevao, a bolje od njih. Normalno su to moje pjesme. A u stvari ja sad radim ono što radi Dino Melin. Ja pjevam svoje pjesme, sam sada kantautor.